Znate, to čovjek kad iznervira, kad se radi o činjenici da je taj Giulio Camillo del Niño jedan, a sad ću reći nešto što ću nije pretjerano, jedan od najcitiranijih ljudi iz 16. stoljeća danas. A znate zbog čega? Zato što se pretpostavlja da je on jedan od ljudi koji je stvorio paradigmu po kojoj je stvorena, recimo, Google stranica ili hoće pretraživati. Pa ću to reći da samo kažem da jedan čovjek koji u ovom gradu sigurno nema još ulicu, a trebao bi da ima, je bio autor knjige koja se zove Ideja teatra, Ideja del teatra na talijanskom. I objavljena čak poslije njegove smrti, a za života je ona bila primjerena. Naime, on je napravio, taj Dunjan, je napravio jednu kućicu od drva. Kućicu od drva koja je bila velika otprilike kao možda tri reda ovih naših stolica. Ovdje je bila kao jedan mali teatrina. Unutra u tu kućicu mogla svući samo dva čovjeka. On, jer on ljubomorno ne bi pustio nikoga da nije on unutra, i njegov gost. Na zidovima te kućice bilo je oko 6 milijuna papira, papirića, koje je on sam ispisao svojom rukom, a koji su predstavljali presliku ljudskog mozga i ljudskih znanja izvedenih po kriterijima grčke filozofije kojom se on posebno bavio i antičke filozofije. Znači, ako je on ušao unutra i odlučio da će sad održati kratko predavanje o metafizici, ali baš jednom aspektu, on bi se skoncentrirao, uzeo bi kao što vi danas kad tražite neki podatak na Google, jer i izvadio bi 4 papirića i mogao je taj čovjek, makar da nije imao nikakvo obrazovanje, održati najbolje predavanje o metafizici. Upravo zbog toga smatra se Giulio Camillo jednim od utemeljitelja digitalnog sustava znanja i toga ostvaraja brojnih informacija u jednom trenutku, ali preko tih papirića. Zanimljivo je da od tog teatrina njegovog, kako ćemo ga nazvati, nije sačuvan ni jedan papirić, ali jesu svjedočanstva i to vrlo vjerodostojnih svjedoka. Recimo, Erasmus Rotterdamski o tome piše da je jedan njegov prijatelj posjetio Giulia i da je bio u tom uređaju i tako. Izgleda da se taj uređaj ili zapalio ili kako je već nestao, o tome ne znam. On se bavio i alkemijom u Napolju, a pretežito je živio u sjevernoj Italiji, dosta bio vezan sa francuskim dobro. Evo, to sam morao reći da ne bude u zraku, baš samo to ime, da je on nešto ne zapisao. Ne, zvali su ga divino, božanski Giulio Camillo u svoje vrijeme. Umro je 1548. a pamti se, kaže, do danas i nema nijedne velike svjetske enciklopedije osim Hrvatske u kojoj ga se ne spominje. Toliko o tome. A što se tiče ovoga što je također profesor Baković istakao, a što jest razlog zašto čovjek ne može vjerovati da hrvatska književnost završi, uopće umjetnost ili kultura, završi na granicama Republike Hrvatske, to je nešto što je moj naraštaj od uvijek nervirao, posebno zato što sam ja pripadan naraštaju koji je duhovno odrastao u Hrvatskom proljeću i mi nismo mogli shvatiti da postoje neki ljudi u Hrvatskoj koji vjeruju, koji smo mi cijenili, cijenimo ih i nama, koji vjeruju da u hrvatskoj književnosti ne treba da bude niti jedan Bosanac ili Hercegovac, niti jedan Boke, niti jedan Gradišćanski Hrvat i tako dalje, Hrvat iz Mađarske, jer to sve negdje na granicama završava, kako su to političari odredili. Ne, književnost nema granica, a posebno jedna takva mala književnost. Inače, ja zahvaljujem da smo ovu knjigu uopće mogli napraviti, to zahvaljujem mom prijatelju Francretanu, jer sam ga upoznao u trenutku kad smo smišljali ovaj potvar mali, naravno temeljeći se na čovjeku koji treba opet pomenuti i uvijek u vezi ovoga, to je Dubravko Dodo Horvatić, koji je prvi krenuo u to da pokuša objediniti ovaj sustav. Zašto Duvno, zašto Tomislav Grad, zašto Duvanjski kraj? Za mene osobno, zato što je on jedan od znate, u malim narodima simboli su najvažnija stvar. Recimo, mi smo ove godine trebali proslaviti Marulićevu obljetnicu,
pa se iz ministarstva kulture Hrvatske javili ministar, ministrica, pa se i premijer. To nije važno šta će nama simbolično. Trebamo mi slaviti ove godine, kažu oni, godinu čitanja. Pa nije problem da mi slavimo čitanje. Čitanje je nešto što svako od nas radi. Čita doma, čita na ulici, čita gdje već čita. Ali simboli su bitni u ovoj zemlji. Marko Marulić je simbol zato što je svoj jezik u trenutku kad su se formirale moderne, prvi proklamci nacionalne svijesti nazvao nacionalnim imenom. Kao što je u to vrijeme i ne znam, car Maksimilijan nazvao hrvatski grb, hrvatskim grbom, onaj crveno bijeli. Tako je isto i duhovno simbolično zbog događaja koji se ovdje zbio kada je bilo krunjenje Tomislava. Nije krunjenje Tomislava samo lijepi prizor koji vodi na mnogim mjestima se ove knjige opisuju u književnim djelima, te ovi su ovim ornatima, ovi su ovako, ovi su onako. Ne. To je trenutak kada nastaje prva moderna Europa, Europa nacija, Europa mira, dakle mira koji je carski, papinski, dakle vrlo je to jasno reći, to nije Europa Karla Velikoga koja je bila 150 i 100 godina prije, no to je Europa, recimo, njihovih potomaka Otona i tih. Dakle, Tomislav je taj koji Hrvatsku uvodi u taj sustav Europe gdje se već pojavljaju prve tri dominantne nacije Europe, a to su Francuska, Njemačka i Italija, i sada ulaze mali takozvani narodi, s jedne strane Skandinavci, Mađari koji se bore da uđu u taj sustav ili se bore protiv njega, ali se ulaži u njih, i Slaveni. Tu Hrvati dobivaju svoju zemlju, svoj identitet koji i danas imamo, a taj je nastao ovdje, zato je ovo mjesto duboke simboličnosti i ovo je mitsko mjesto. Zato svi koji pišu sa ovoga mjesta nose taj mit sa sobom i ne mogu ga izbjeći jer je on njihova sudbina. Dakle, on im je, jeli, nije slučajno na naslovnici da smo napisali tekstovi ljudi sudbine. Oni nose sudbinu, svi koji su se ovdje rodili, nose sudbinu tih mrtvih, kao što ime Duvno nosi taj stari podsjećaj na najstarije narode koji su ovdje živi, na kontinuitete i jezika. Ne moramo mi vjerovati da je sve onako kako piše u knjigama, možda i nije, baš ime Duvna to svjedoči da možda i nije, pa bi to moglo se i drugčije tumačiti. Tko je u knjizi zastupljen, rekao je profesor Baković, mogli smo povećati knjigu još 5 puta, mi smo je pokušali reducirati, upravo zato da vama koji budete čitali, olakšamo čitanje, da vam bude lakše shvatiti tu simboličnost i tu snagu pisaca iz ovoga tla. Spomenut je Stjepan Đujić, njegove pozdrave vam izručujem, jer se s njime i od svih autora ove knjige najviše družim i vrlo često smo zajedno. On je jedan značajan hrvatski pisatelj, on nedavno je baš mi je neki dan dobio nagradu za životno djelo, premda već godinama baš ne objavljuje nova djela, a ono što je on napravio u svojih 7-8 bitnih knjiga je kapitalni prilog hrvatskoj književnosti. Spomenuo je Frasretan da je ova knjiga dio kanonskog korpusa hrvatske književnosti, kulturne povijesti, filozofije i znanosti. Mi smo htjeli i napravit ćemo to 51 knjigu sada na početku ovakvu istu sa ovakvim brojevima objaviti. Do sad smo ih samo 10 pripremili. Nažalost, one se ne prepoznaju u našim fondovima zato što država želi da ne promijeni ništa u sustavu obrazovanja i onoga što oni nazivaju kurikulum. A ovo je to upravo promjena u kurikulum, dakle da se promijeni kurikulum, da se promijeni ono što se uči u školama, što Hrvati, mladi, djeca uče. Mi to hoćemo promijeniti, hoćemo tu, dakle, promjene napraviti. Tako da, poticaj za ovaj projekt je bio i jedan događaj nemio kod nas, kada je u jednom trenutku smo čuli, mediji su javili da je jutros objavljeno, to je bilo prije 5 godina, da je objavljeno kako će se sada reformirati školski program i tako između ostalog književnost i da iz toga izbačen Marko Marulić, jer šta će on nam. Ja sam prije rekao simbol. Simbol je ono što u humanističkim znanjima i znanostima je jako važno. Što ću ja to govoriti ovdje u samostalnom muzeju, u ovoj
ovom hramu duhovnosti, simbol je to. I posjetit ću, riječ simbol i riječ dijaboličnost su istoga korijena. Simboli su tu da se dijaboliziraju, misle neki. Ne, simboli su tu da se afirmiraju. Zato ova knjiga, eto koju sam donio i pokušali smo je napraviti i uz pomoć vašu, pomoć prijatelja Vrasretana, moram reći da sam sretan, da sam eto mogao vama donijeti ovdje i ja vas sve pozdravljam i želim vam puno sreće i uspjeha u daljem životu. Hvala.